Željka Gradski. Nalazimo se u Lučkom, u Unčanskoj 17. To je prostor u kojem živim i radim. Trenutno se bavim istraživanjima o slikarstvu. Tu se nekako najbolje razvijam i zabavljam i puno se igram. I ilustriram dječje knjige. Atelje je uglavnom u sklopu stana, tako da sam se mogla istovremeno baviti djecom i kuhati im i razgovarati s njima i kućanski poslovi su tu bili u igri. Ova manifestacija u kojoj smo uključeni, znači dani otvorenih vrata umjetničkih ateljeja, mislim da je silno bitna. I da bi to bilo divno da postane jedna praksa redovita. Zato što mnogo ljudi ne zna da postoje atelje u njihovom susjedstvu jer likovni umjetnici su dosta povučeni. Ja iskreno se ne volim nešto pretjerano eksponirati, tako da mislim da je sjajno da netko drugi preuzme organizaciju i bavljenje nekakvom prezentacijom i promocijom umjetnika i umjetnosti i njihovih ateljeja. Moje ime je Alan Vlahov, ja sam akademski kipar, diplomirao sam na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu 1995. godine u klasi profesora Šima Mulasa. Bavim se isključivo kiparstvom kroz umjetnički izražaj i restauraciju skulpture. U kiparstvu izražavam se kroz razne medije, bazični medij mi je drvo. Smatram da su dani otvorenih vrata ateljeja potrebna manifestacija iz razloga da ljudi upoznaju umjetnike koji su nekako u svojoj naravi pritajena skupina, na svoj način introverti, tako da je ova manifestacija i više nego dobro došla. Moje ime je Natalija Borčić-Pelec, ja sam slikarica, nalazimo se u mom ateljeu u ulici Kučerina 1 na Trešnjevci. Slikam sa akrilom i uljem na platnu. Volim raditi velike slike zato što mogu više u prirodi načina kako ja slikam, a to je da prolijevam tu boju, često ih izlažem kiši pa da dobivam tako želim dobiti neke organske forme i efekte. Moje slike su višeslojne, jako dugo radim na jednoj slici i evo ko što se vidi radim puno slika istovremeno, barem 30. Atelje je jako bitno mjesto za svakog umjetnika koji mora imati prostor gdje će stvarati. Pa to mi je jednako važnosti koji dom gdje spavam i jedem. Ova manifestacija je super i baš neobično zapravo što se još prije nije počelo odvijati jer mi umjetnici stvaramo nekako u samoći i jedva da znamo jedni za druge, a kamoli da šira javnost zna za nas. Mislim sve najbolje o tome. Ja sam Marina Bauer, ovo je moj atelje u Kukuljevićevoj 13. Ja sam kiparica i izuzetno mi je važan prostor u kojem radim jer se inspiriram sa materijalom, predmetima i raznim ostacima koje skupljam po ateljeu. Stalno tražim ravnotežu između reda i nereda i volim raditi radove koji zahtijevaju od posjetitelja da se nekako fizički povežu s njima, da ili nešto iskapaju ili otvaraju ili u ovom slučaju ulaze. Momentalno u ateljeu je moj rad koji zadnji naziv je druga koža. To su boksovi gipskartonski u koji se ulazi i koji se cijelim tijelom treba doživjeti. Veselim se posjeti u atelje. Kao što sam i na svojim izložbama u stvari počela redovno raditi razgovor s publikom gdje ja ne pričam ja šta sam napravila, nego pitam njih šta su doživjeli. A sada mogu doći ovdje malo više pitat mene. Moje ime je Valerija Djanješić, nalazimo se tu u ateljeu Kukuljevićeva 13. Primarno sam završila nastavnički odsjek usmjerenje kiparstvu u klasi Vlaste Žanić.
Od onda, zapravo od kad smo završili akademiju, smo otvorili svoju udrugu i pokušavamo nekako raditi projekte koji su vezani za kulturnu industriju i za poučavanje i širenje zapravo interesa prema umjetnosti i umjetničkom izričaju. Iako sam se na fakultetu dosta bavila sa videom i snimanjem i sa zvukom i nekim svjetlosnim projekcijama, ovdje u ateljeu se više bavim sa kolažiranjem i igranjem sa formom i materijalom. Manifestacija Dani otvorenih vrata ateljeja je zapravo jedna vrlo dobra inicijativa gdje mi kao umjetnici imamo priliku predstaviti svoje radove široj publici, nešto što se inače događa na izložbama ukoliko su dobro posjećene. I na ovaj način možemo pokazati zainteresiranima što radimo i nekako ih bar kroz neki teorijski dio uputiti kroz naše procese i stvaralaštvo. Ja sam Davor Mezak, multimedijalni umjetnik, radim i video i slikam i instalacije i tako dalje. Bavim se već umjetnošću 20-30 godina i imam tu atelje, tu montiram i video i tako dalje. Sad se uglavnom bavim s tim multimedijom. Bez atelja u stvari umjetnik ne može. Može eventualno ako se bavi tom multimedijom, pa mu je atelje u stvari kompjuter, mikročip. Međutim, ja volim slikati, volim raditi crteže i tako dalje, zato mi treba atelje. Samo ovaj događaj, hod po ateljejima je vrlo dobar, zato jer su ateljeji nisu dovoljno vidljivi kod nas i općenito niti je umjetnost dovoljno komercijalna, niti se prodaje. Na ovaj način se mogu povezati umjetnici i možda kupci eventualni, ali može se i zabaviti, prošetati, vidjeti kako umjetnici žive. Takve stvari se rade i u svijetu i svugdje, u Parizu, svugdje, tako da je to baš lijepo da se i ovdje se događa. Ja sam Anita Kontrec, hrvatsko-njemačka umjetnica. Nalazimo se u Palmotićevoj 64, u ateljeu, u showroomu, u kojem, izlažem nekoliko svojih radova, što je karakteristično za moj rad. To je zapravo jedan interdisciplinarni pristup. Ja naime u svojim radovima od samih početaka kombiniram različite medije, različite žanrove. Tako su moji prvi radovi krenuli zapravo od istraživanja jezika i u tom smislu se zapravo smatram konceptualnom umjetnicom. Atelje je naš prostor, smisao rada, mogućnost komunikacije sa samim sobom, sa javnošću. Bez ateljeja ste ko bez ruku. Jako sam sretna da se ova inicijativa Dan otvorenih ateljeja održava u Zagrebu, jer to je nešto što mi je poznato iz Kelna i iz ostalih evropskih gradova i to je odlična prilika da se šira publika upozna sa stvaralaštvom umjetnika, da dođe do komunikacije, razmjene ideja, druženja, jednostavno sve što umjetnost predstavlja. Ja sam Tatjana Polite, umjetnica iz Zagreba i trenutno se nalazite u mom studiju, ateljeju u Suhinovoj 10 na Šalati. Tu stvaram, radim, vodim likovne radionice također za djecu. Diplomirala sam na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, smjer grafika kod profesora Ivice Šiška. Radim najčešće u kombiniranoj tehnici, akril, kolaž, mort i razne druge stvari, ponekad lijepim na platna. Također radila sam dosta i sa staklom, nekakve staklene objekte, radim na drvu. Uglavnom, pleksi, ajmo reći da svi materijali od kojeg se nešto može stvarati me zanimaju. Ova manifestacija na kojoj sudjelujem uz još mnoge ateljeje mi se jako sviđa jer to je jedan poseban način da se ljudi malo više intimnije povežu sa umjetnikom, upoznaju ga u njegovom nekakvom intimnom prostoru. Zlatko Čular, akademski kipar i slikar. Radim i u kiparstvu, radim u slikarstvu. Isto kao da sam radio ranije, iako imam sad puno godina. Neću vam baš reći koliko. Slikam uglavnom više nego kiparim. Ako kiparim, onda su to neke manje stvari.
Napravio sam preko 30 javnih spomenika, to je sve postajano vani. I radim za sebe sada više. Kad radite nešto što nije narudžba, onda radite po sebi onako kako osjećate, ne razmišljate, nego to ide prema tim momentima šta doživljavate u sebi. Obično su takve stvari puno interesantnije i imaju neki likovni, kako bi se reklo, jaču u sebi taj osobnost. Ali ne znam, ja ne pitam što sam rekao kako je, šta je bilo, nego gledam šta će sutra biti. Svaki dan sam u ateljevu, uvijek se nešto radi ili obnavlja i nema tu puno. Kad nešto radite, ne govorite puno kao i ovdje sad. Obično se vidi po ono što ste napravili, ne treba pričati. Priča neko drugi. Zovem se Hana Lukas-Midžić, po zanimanju sam akademska kiparica. Diplomirala sam 2002. godine, ali od tada sam se zapravo jako kasno počela ozbiljno baviti kiparstvom, upravo zbog toga što nisam imala atelje, ali sam u međuvremenu razvila različite prakse od pedagoških kroz umjetničke radionice, ilustracije, multimediju, interdisciplinarne projekte. Međutim, otkad smo uselili u atelje, shvatila sam važnost imanja adekvatnog prostora, jer sam tek tada mogla se malo razmahat, početi raditi u materijalima o kojima sam oduvijek i željela raditi, kao što su glina, Ciporex, opet ne kamen jer bi cijelo susjedstvo odzvanjalo, ali opet su se vratili ti neki materijali na kojima sam stasala. Puno nam značila manifestacija, jer je stvaralaštvo ateljeu zapravo samački čin u kojem si sam sa sobom i u procesu i u suočavanju s rezultatom i u svim tim talozima i rezervama za koje nekad misliš jesu li uopće potrebne ili nisu, pa će nam biti drago da vidimo kako će ljudi odreagirati na tu našu jazbinu kreativnu u kojoj ima različitih i radova i iz različitih medija. Mislim da će biti jako zanimljivo i nama i njima. Ivan Midžić, akademski kipar. Nalazimo se u ateljeu koji dijelim sa suprugom Hanom Lukas-Midžić na Dobrom dolu 27. Kad sam završio akademiju, zbog novaca sam počeo raditi nakit. A paralelno sam radio i konceptualnu umjetnost. Međutim, nakit je u jednom trenutku preuzeo većinu moje kreativne energije, tako da je izašla neka likovnost iz toga, da su nastali crteži, skulpture. Ali pošto cijelo vrijeme radim i to konceptualno, onda je u zadnje vrijeme recimo izašla ekotehnologija. Pošto je to postao jedan veliki problem i biznis, onda sam ja odlučio dati svoj doprinos u rješavanju ekološke krize i nudim svijetu svoju ekotehnologiju. Imam još masu tih nekih idejnih projekata, na primjer jedan nematerijalni rad, oblikovanje umjetničkog identiteta Josipa Svetića. Nas dvojica smo potpisali ugovor o posudbi identiteta, ovjerili to kod javnog bilježnika, a ideja je bila da od njega napravimo umjetnika. Ja sam Lorna, trenutno se nalazimo u Petrovoj. Bavim se fotografijom, nekak sam ušla malo dublje u proučavanje i istraživanje čovjeka i njegovo bivanje na ovom svijetu. Zapravo mi je jako fascinantno kako sve te distrakcije koje nam se dešavaju inače u životu i kompleksnost općenito života, kako možemo u fotografiji zamrznuti taj jedan moment da prikažemo zapravo samu jednostavnost bivanja. Mislim da je svakako benefit kad imamo neku svoju malu oazu, odnosno prostor, atelje, jer tu ipak na vidjelo izađe ta srž onoga što smo živjeli do tog trenutka dok rad nije nastao. Mislim da ova manifestacija Dani otvorenih vrata je jako lijepa inicijativa i mislim da bi se češće trebalo dešavati. Ja sam Denis Krašković, likovni umjetnik
po vokaciji konkretno Kipar, ali bavim se i drugim likovnim medijima. I eto, jedan sam od člana ove tu zajednice koja stvara u prostorima Zagrepčanke. Jako mi puno znači ovaj prostor, budući da trenutno nemam neku alternativu. Nije baš idealan jer nemamo baš klasične prozore i tako, malo se mučimo sa zimom i ljetom i svime, ali sam jako zahvalan na tome da imam gdje stvarat. Sretni smo da su nas danas posjetili obični građani koji se raspituju, pitaju šta, kako, gdje, ovo. Znači, to je jedna zdrava komunikacija koja ne zahtijeva neke posrednike ili ne znam, nekakve galeriste ili kritičare između mene i publike, tako da smo svi sa tim vrlo zadovoljni i nadam se da će se ta priča nastaviti dalje. Ja sam Pavlo Pavlović, slikar sam i ovo je moj atelje na adresi Heinzlova 64. Ja se bavim uglavnom medijem, slikarskim medijem, najčešće to uljem platnu i bavim se nekakvim kompozicijama u kojima kombiniram razne utjecaje, recimo kasnogotičkog slikarstva preko eksperimentalnih formi filmskih do recimo nekog današnjeg trenutka. Generalno ovakve inicijative poput ove znači gdje se ti prostori otvaraju prema građanima, dakle mislim da su zapravo poprilično vrijedne jer uglavnom se art koji konzumira u galerijama, muzejima je ovo ipak jedan puno intimniji pristup i mislim s obzirom da dosta ljudi prolazi, mislim da je poprilično i uspješno s obzirom da je prvi put. Ja sam Peruško Bogdanić, po vokaciji sam Kipar, u ovom prostoru zajedno izlažem sa cijenjenim kolegom Vucom, Denisom Kraškovićem i mojim prijateljem i slikarom Vatroslavom Kulišem. Bez ateljeja čovjek može sanjati, ali teško da može realizirati svoje snove umjetničke, slikarske, kiparske, grafičke, znači to je nekakva nužna pretpostavka da bi čovjek mogao raditi je taj ateljerski prostor. Pa za mene manifestacija znači puno, a zapravo i žao mi je što dolazi u moje 74. godini jer držim da mlađi kolege će puno više kapitalizirati u tom nekom smislu otvorenosti, javnosti, vidljivosti, što je direktna neka veza umjetnosti i publike.
Samo malo još. Evo, di su ti noge? Evo to. I sad je u redu. U kosini. Prostor kad ima dužinu, unutra ne smije se dogoditi nešto što je slično u prostornoj dužini također. Kosina zapravo daje novu dimenziju. To je drama.